Dobar vam večer, poštovane gledateljice, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Zoom Zagreb. Kada upale televizor, ako to uz internet uopće još i čine, mladima se čini da im sa svih mogućih portala i televizijskih vijesti iskače politika, koja ih većinom čini se ipak ne zanima. Pogledajmo uvodni prilog, pa ćemo nastaviti dalje. Mladi su razočarani i otuđeni od politike, imaju vrlo negativne stavove prema političarima. To je dio rezultata istraživanja koje je provedeno u 14 zemalja Europske unije, a koje je financirala Europska komisija. Većina, čak njih 70%, nije zainteresirana za politiku i o njoj rijetko razgovaraju. Razlog tome je vjerojatno taj što glavne političke aktere koje svakodnevno viđaju medijima smatraju korumpiranima i to se moglo razaznati iz njihovih odgovora. A kako ne bi živjeli u očito za njih negativnom okruženju, napuštaju Hrvatsku. Jedno drugo istraživanje pokazalo je da razlog zbog kojeg većina mladih napušta svoju zemlju nisu posao ili novac, kako bi se prvotno pomislilo, nego upravo loše stanje u državi, korupcija, zapošljavanje preko veze, prevelika opterećenost prošlošću. U velikom broju odlaze visoko obrazovani i oni koji su prije odlaska u inozemstvo u Hrvatskoj imali posao. Još je tragičniji onaj dio koji napušta rodnu zemlju odmah nakon završetka fakulteta, jer ovdje očito ne vide perspektivu i svjetlu budućnost. Kao što smo čuli u prilogu, velik broj mladih nezainteresiran je za politiku iz različitih razloga, a mi ćemo večeras razgovarati s onima koji su itekako zainteresirani, ne samo to, vrlo su aktivni, žive u Hrvatskoj i u njoj žele nešto promijeniti. S nama su večeras Lara Kvesić, potpredsjednica Foruma mladih SDP-a Hrvatske. Dobrovečer, dobrodošli. Dobrovečer, hvala na pozivu. I s nama Ivan Vidiš, predsjednik Mladeži HDZ-a. Dobrovečer, dobrodošli. Dobrovečer, hvala na pozivu. Da krenemo odmah možda u glavu, nezgodno možda pitati žene za godine, ali koje ste vi godište, odnosno koliko godina imate? 89 od 29 godina. 29 godina, kao što smo rekli, potpredsjednica ste Foruma mladih SDP-a Hrvatske. Krenimo zapravo s vašim, nekako bazično s vašim obrazovanjem. Koji fakultet ste završili? Završila sam politologiju, preddiplomski i diplomski. Sada sam na specijalističkom studiju EU programi, projekti, fondovi. Kako je izgledao vaš ulazak u svijet politike i kada je to bilo? Ja sam se učlanila u stranku i u forum kad sam napunila 18 godina, to je bilo 2007. Međutim, ja imam osjećaj kao da sam ja tu cijeli život i svi koji me pitaju uvijek kažem ja sam od malih nogu. Uvijek sam nekako bila buntovna, uvijek je to nešto raslo u meni. Svaki put kad god bi bila neka situacija da je trebalo nekog braniti ili za nekog se posvaditi, to sam bila ja. Doma su mi uvijek govorili prestani se stalno baviti svime i svačime i svaki put neku istjerivati pravdu, međutim nisam mogla pobjeći od toga i protiv sebe. Što je nekako i politika i je zapravo nekakav poziv koji imaš u sebi i eto, učlanila sam se i tu sam. Ako smijem prenijeti prije emisije, razgovarali smo pa ste rekli da se gotovo i ne sjećate života prije politike. Pa ne, zapravo ako sam od 18. godine, mislim sjećam se, ali sam ja uglavnom bila sportaš koji je cijelo vrijeme se natjecala i intenzivno se bavila sportom. Danas sam trener maloj djeci, ali sam cijelo vrijeme se trudila nekako u tom sportu i onda je otišlo jednostavno u smjeru politike. Tako da to je zapravo nekakav cijeli put gdje ja se sjećam svojih putovanja na turnire i onda nakon toga samo taj jedan balon koji se kotrlja i kreće, obuzmete i akcije, aktivizam, prijatelji, rasprave i sve što politika nosi sa sobom. O tome svemu ćemo razgovarati večeras. Koja je vaša priča? Vas ću isto pitati za početak, koliko godina imate? Ja sam 29 godina. 29 godina. Kada ste vi, što ste zapravo završili? Ja sam počeo svoj studij na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu, evo, nedaleko od ovdje. Tu sam završio prve tri godine, zatim sam dobio dvije stipendije, pa sam otišao na studij u Švedsku pa Njemačku i na kraju baš taj diplomski studij sam završio u Španjolskoj isto na Fakultetu političkih znanosti. Dakle, svugdje ste bili, ali ste se ipak vratili u Zagreb? Tako je, točno tako, da. Kada je započeo vaš politički put? Ja sam se na taj korak, znači na učlanjenje, uključio, to je bila treća godina fakulteta. Ono što ja moram reći je da je mene uvijek zanimao taj društveni angažman. Sjećam se da sam već ono, u osnovnoj školi, u srednjoj školi je bilo dosta tih društvenih akcija koje smo mi radili, a i privatno sam bio dosta angažiran u svojoj zajednici. Uglavnom je to bilo kroz neke humanitarne aktivnosti i to mi se svidjelo. A osim toga što ja mislim da je općenito jako važno kad ste mlada osoba i kad se uključite za angažman u političkom aktivizmu je da morate imati tu jednu radoznalost i želju da pomognete zajednici. Mora vas to zanimati. Mene od dosta rane dobi to zanimalo.
Tako da posebno su me zanimali kolegi, pa na kraju je odabir fakulteta bio takav, društvene tematike, jel? E sad, ono što mogu primijetiti na samom početku je da zapravo vaši ovi uvodni govori zvuče kao da možda djelujete u istoj stranci, odnosno kao da imate nekakve zajedničke interese, vjerojatno imate. Pa ću vas sada pitati kako to da ste vi odabrali baš SDP? Pa zato što sam cijeli život se borila za neku pravdu. Viđala sam oko sebe situaciju u kojima pojedinci nisu bili jednaki, nisu bili slobodni i onda sam promišljala, naravno tu je i obitelj koja te gradi i koju slušaš, da li sam ja participirala za stolom jednako kao oni ili nisam, ili sam samo osluškivala sa strane, nije bitno, to i dalje se u doma nekako razgovaralo i naravno obzirom da je obitelj ta koja te nagne na nešto, tako su i ti razgovori i rasprave mene nagnule da odem u smjeru socijaldemokracije. Kada sam gledala stranke i ono što me vuklo, SDP je dalje bila broj jedan stranka koju se ja želim učlaniti i gdje ja vidim da postoje ljudi s kojima ja mogu na jednak način razgovarati o istim stvarima, promišljati na jednak način i djelovati u krajnju ruku na isti način. Vi ste, dakle, rekli s 21 godinom ste donijeli tu odluku. Je li sve prethodno vodilo tome, dakle, jeste li dijelili vrijednosti HDZ-a i prije, pa ste znali da će to biti nekako logičan korak? Ono što, recimo, u mojoj obitelji uvijek bilo iznimno važno i šire obitelji je domoljublje. Uvijek smo bili jako vezani uz, naravno, svoju državu, a isto tako uvijek smo razmišljali kršćanski, znači, roditelji su nas odgajali u tom nauku i naravno da se našao u demokršćanskim vrijednostima. Ono što je mene najviše motiviralo tada, a i sad u ovom svojoj novoj ulozi, je to što za mene je HDZ uvijek bio jedna opcija koja je ozbiljna i zaista može donijeti tu promjenu. Kao što znate, imam 28 godina i za mene je jako važno sudjelovati u ozbiljnim projektima, a pod ozbiljnim projektima mislim da se oni mogu i ostvariti. Ono što ja vidim je da mladež je napravila dosta toga za svoje sugrađane, jel, naše dobi u Hrvatskoj. Mi smo imali program Biraj bolju budućnost koju je mladež lansirala 2016. I ono, to je, mislim, najvažnije i meni bilo, mojim kolegama u stranci, a i ostalim građanima, da zaista vide da mi možemo napraviti jednu promjenu. I mislim da je to upravo taj ključ. Kada ljudi se angažiraju ili ne, kad vide da jedan pro bono rad za širu zajednicu može dovesti do konkretnih rezultata. Dobro, slijedom toga pitala bih vas, jeste li u trenutku kada ste ušli, dakle, u taj svijet politike, možda tada niste niti znali dokle ćete dogurati ili gdje će vas životne okolnosti dovesti, je li vam se dogodilo možda neko razočaranje, dakle, kada ste shvatili kako to iznutra funkcionira ili zapravo osjećaj koji ste imali tad vas prati do danas? Ono što moram reći je da već tada kad sam se učlanio dobivao sam zadatke koji su bili dosta zahtjevni. Na neki način je ono što ja mogu ponuditi mladeži tada već bilo dosta prepoznato, tako da sam sudjelovao i u izradi nekih nacionalnih dokumenata o mladeži, programa i imao sam mogućnost dati neka programska rješenja, konkretne rješenja za problema koje mi mladi u Hrvatskoj imamo. Tako da to je za mene bio ključ. Što se tiče razočaranja, vidio sam puno pozitivnih stvari. Ne bi se uključivao u to da vidim da to ukupno nije jedna vrlo pozitivna priča. Tako da ja sam iznimno zadovoljan time što mi u mladeži stvarno dobijamo konkretne prilike da iskažemo ono što mi smatramo da je za mladi dobro. I kao što sam naveo, 2016. je lansiran taj program. Mi ćemo takve aktivnosti nastaviti u budućnosti. Upravo je to cilj djelovanja mog tima, pa i mene kao predsjednika, konkretne rješenja, politička rješenja za ključne izazove mladih u Hrvatskoj. Evo, o tome ćemo svakako govoriti. Zanima me zapravo isto pitanje kada govorimo o tom osjećaju, odnosno motivaciji zbog koje ste ušli u sam svijet politike i kada kažem ono što ste zatekli, dakle, ne u samoj stranci, nego općenito na političkoj sceni. Je li to izgledalo iznutra tako kako je djelovalo izvana i kako vam se možda osjećaj promijenio kroz godine? Prošlo je od tada dosta godina. Mladi ste još uvijek, ali prošlo dosta godina. Pa nije djelovalo razočaravajuće, niti je djelovalo zabavno. Ja sam krenula u to jer sam htjela, jer sam se htjela boriti za nešto i raditi. I onda kada sam došla sam se oduševila. Ne bi ostala tu već sad 11 godina da sam stvarno se razočarala duboko. Naravno, tu uvijek bilo trenutaka kada si sretan, kada nisi, kada se slažeš s nečim, pa i kada se posvađaš. Tako da danas je to već postala i moja obitelj. To su moji prijatelji, moje prijateljice s kojima se ja danas družim, s kojima promišljam. Naravno, ima uvijek trenutaka kada misliš da je ili sve propalo, to se često događa ako izgubiš izbore, a dođeš pun elana i boriš se i ne vidiš ništa u toj cijeloj kampanji osim tog krajnjeg cilja.
i tada sljedeći dan misliš da će doći do smaka svijeta, pa ne dođe. Danas to gledam u novim forumašima koji dolaze i ponekad bi voljela da se mogu vratiti na taj početak kada me nosilo to, pa i kad sam doživjela ta i razočaranje i tuge i smakove svijeta. Međutim, sve to prođe i onda zapravo uvijek pamtiš samo one lijepe stvari. Kad govorimo o tome elanu, vi ste na ovoj poziciji relativno zapravo kratko. Vjerujem da ste puni elana i započeli ste govoriti o tome što sve radite. O tome ćemo naravno govoriti. Za početak, koliko mladež HDZ-a broji članova? Dakle, mi smo sad, baš na dan kad sam ja izabran, imali određene promjene, znači spuštena je dob na 30 godina. Isto tako je mandat smanjen na 2 godine. Mi računamo da imamo i dalje oko 40.000 članova unatoč toj promjeni, te smo po tim pokazateljima i dalje najbrojnija mladež. Koliko se ta brojka možda mijenjala kroz godine? Znamo li neke podatke? Sigurno, koliko se mijenjala kroz godine, kažem, sad smo imali baš jednu veliku promjenu, ali mi računamo da ćemo u budućnosti baš tim pozitivnim stvarima koje radimo i dalje privlačiti mlade ljude da se uključe u mladeži, da daju taj svoj doprinos i da i dalje budemo puni tog elana koji mladi ljudi nose. E, dakle, kad govorimo o tom elanu, odnosno temama koje vas zanimaju, odnosno kojima se bavite, rekli ste, vjerujem da imate neki fokus, odnosno nešto što biste htjeli postići za vrijeme svog mandata, odnosno ostaviti nekako u nasljedstvo. Koje su to teme koje vas, prije svega vas osobno zanimaju i koje ćete naravno pokušati, na koje ćete pokušati utjecati kroz vaš mandat? Ono što je meni bitno je prije svega ta stambena politika. Tu se nadamo napraviti još jedan iskorak, iako su veliki napredak je postignut u smislu subvencioniranih kredita na stanove i POS-ovih stanova. To su tisuće ljudi je tu uspjelo riješiti svoje stambeno pitanje, ali tu ćemo nastavljati dalje osnaživati te mjere. Kao mlade ćemo isto iznijeti neke predloge. Zatim imamo politiku zapošljavanja gdje imamo jako dobre rezultate. Kao što znate, vlada je osigurala rekordne u principu količine sredstava za zapošljavanje, znači 4,5 milijarde kuna u ovom mandatu. Kao mladež smo tu dali veliki doprinos u smislu osmišljavanja tih mjera. Ono što je nama iznimno bitno je promjena te paradigme i dati mogućnost mladima da sami stvare, da sami stvore to svoje radno mjesto i da sami se krenu taj poduzetnički pohvat. Ja se sjećam 2013. kad sam ja recimo bio na stručnom osposobljavanju, nezaposlenost je bila na 50%, znači jako visoka stopa. Uz te mjere koje je predložila mladež, mi smo sad napravili jedan totalan zaokret. Znači, nezaposlenost se prepolovila, ograničeno je stručno i sad se naglasak stavlja na samo zapošljavanje. To je dosta medijski popraćeno, ali kažem i u ovoj godini od 1.1. je ta mjera dignuta na 70.000 kuna. Dakle, uz udruživanje to može izaći nam zaista pozamašan iznos. I to je tu gdje mi vidimo svoj prostor da dodatno to potaknemo. Ja vjerujem da i u sklopu ovog mandata ćemo kao mladež dodatno osnažiti te mjere i to je to što nam u Hrvatskoj treba. Ljudi sami krenu stvara dodatnu vrijednost, sami svoj prostor na tržištu rada, a i da kroz mjeru pripravništva koju bi posebno naglasio imaju prilike dobiti ta kvalitetna radna mjesta, pogotovo u strukama od visoke dodane vrijednosti, znači IT. E sad, kad govorimo o tom zapošljavanju, ono što čuli smo i u uvodnom prilogu, što zapravo ljudima stvara nekako tu lošu sliku Hrvatske zbog koje možda između ostalog odlaze iz Hrvatske, jest ideja da se ljudi zapošljavaju preko veze, da dakle bez veze se ne može doći u državnu upravu ili bilo koje ministarstvo primjerice. Kako taj osjećaj zapravo, odnosno tu lošu percepciju negativnu smanjiti kod mladih ljudi koji možda gube, u startu zapravo gube taj elan pa se niti ne prijavljuju jer kažu to sigurno već čeka nekoga? Pa sami ste rekli, radi se o percepciji. Ono što bih naglasio je da je regulativa za cijeli proces zapošljavanja prilično stroga. I ono što ja uvijek govorim i svojim članovima, recimo rekli ste o nekakvim razočaranjima, mislim da je u životu iznimno važno da svaka mlada osoba, unatoč svim svojim percepcijama, da maksimum od sebe. Tek onda možemo dalje razgovarati da li ste nešto ostvarili ili ne. Ono što ja uvijek naglašavam je da zaista morate dati sve od sebe, uložiti sve svoje obrazovanje, postati stručnjak u nekom području i ja vjerujem i siguran sam da u skladu s ovim vrlo pozitivnim kretanjima koje imamo na tržištu rada u Hrvatskoj, za svakoga koji je kvalitetan, koji ima struku koje tržište prepoznaje kao važno, biti će sigurno mjesta i u privatnom i u javnom sektoru. Kada govorimo o ciljevima, odnosno ono za što se zalaže Forum mladih SDP-a, koje su to teme, vjerujem da su zapravo teme slične kada govorimo o mladima, ali što biste vi htjeli promijeniti? Pa kad govorimo evo i ovim mjerama koje je vlada recimo donijela, s čim se slažete, s čim ne, što biste mijenjali ili predložili novo? Pa zapravo, ovo je jedan kut razmišljanja. Mi smo proteklih godinu dana obilazili i sa predsjednikom stranke smo obilazili teren.
intenzivno. Sjedali smo s mladim ljudima jer zapravo da bi išta se moglo promijeniti, za početak treba pitati mlade ljude. Pitali smo da detektiramo probleme. Ono što su činjenično bili problemi, to je obrazovna politika, stambena politika i politika zapošljavanja. Ne vidim da se rade te promjene. Ovo što kolega kaže da bi trebali mladi ljudi sami se tjerati da rade i sami trebali dati sve od sebe, je ispravno, da, slažem se, međutim tu uvijek treba biti nekakav zid o koji se treba nasloniti, a taj zid treba biti država i društvo koje ti treba pomoć u tome. Mi imamo 40.000 mladih nezaposlenih, imamo 50% od mladih su povremeno zaposleni, veliku većinu mladih koji su iselili, a da ne kažemo samo sve obitelji koje su iselile, i o tome se zapravo ne govori. Stavljati to pod tepih i ne pričati o tome je veći problem koji će nas dočekati nego sad pričati o tome što je možda bolje ili nije bolje. Mi smo detektirali te tri stvari i na kojima se baziramo. Također imamo i problem koji vidimo i kada izađemo iz svoje zgrade, a to su osobe s invaliditetom. To su mlade osobe s invaliditetom, koje primjerice osobe u kolicima nisu jednake pozicionirani u društvu kao što smo mi koji smo imali sreću da smo zdravi, koji se ne mogu kretati, ne mogu participirati, a možda su briljantni umovi koje mi potpuno sustavno ignoriramo. Također, htjela sam reći, nas je kao Foruma mladih manje, nas je 8.000, međutim, uskoro imamo revidenciju članstva gdje ćemo vidjeti zapravo koliko je tih mladih ljudi još ostalo. Događa nam se da većina njih odlazi. Ja mogu reći svog vlastitog iskustva koliko prijatelja mojih je otišlo, baš zato što ako... Otišlo iz države ili? Otišlo iz države, jer kada bi završili fakultet nisu mogli pronaći posao. Sami nisu dodatno informirani. Ja ću reći informirani zato što ne znam gdje bi se informirali da bi mogli sami otvoriti firmu, da bi se mogli baviti poduzetništvom sami i stvarati svoju budućnost. Nemaju veze, nemaju nekoga da im pomogne i odlučili su ići van. U većini slučajeva su dobili posao kroz 2-3 dana i to dobro plaćen posao je posao u struci. S druge strane, imam također prijatelje koji se nisu mogli dalje školovati jer nisu imali financijske mogućnosti da se dalje školuju, koji su često puta morali izlaziti iz škola i ne nastavljati svoje školovanje zato što nisu imali financijske ili logističke mogućnosti za to. O tome isto ne razgovaramo. Ne razgovaramo o tome također kako u školama imamo sve više djece koja ne pohađa nastavu zato što mora pomagati doma. Zato što je obitelji to potrebno. Tako da ima jako puno problema oko kojih se mi orijentiramo i bavimo njima. Naravno, mi nismo na vlasti, pa možemo samo reći kako bi mi htjeli i što bi mi htjeli, ali ja se nadam da ćemo uskoro doći na vlast pa da ćemo moći mijenjati stvari. Osvrnimo se na ovo država kao oslonac. To me zapravo zanima. Dakle, kad govorimo o tim mjerama samozapošljavanja i ostalo, koliko ipak država tu treba omogućiti? Dakle, možda nisu svi za tu vrstu zainteresirani. Koliko je država tu dobar oslonac? Što se tu promijenilo kada je riječ o mladima i njihovom pronalasku posla? Samo bi se vratio kratko na jednu stvar. Dakle, nije da se stvari guraju pred tepih. Mi smo svjesni izazova koje mi trenutno imamo na tržištu rada. Svjesni smo da dosta velik dio mladih i dalje ima možda poteškoće pri integraciji na tržište rada i aktivaciji. Što ste rekli, ovih mjera samozapošljavanje je do sada iskoristilo 6.000 ljudi u prošloj godini. Dakle, to je jedna velika količina ljudi. Za informacije možete uvijek otići u vaš lokalni ured HZZ-a gdje možete dobiti vrlo konkretne informacije o svim koracima koje vi morate poduzeti da bi počeli svoju priču. A ono što vam mogu reći je da nakon godinu dana te mjere 80% korisnika i dalje ostaje aktivno na tržištu, znači njihov posao uspijeva. Prema tome, ja bih rekao da je to jedna vrlo održiva mjera kojom se potiče ljude da sami stvore svoju priču, što naglašavam. Rekli ste oslonac države, kao što kažem, mi smo sad potaknuli mjeru pripravništva, ona je osnažena i samo bih naveo da na bruto 2 plaće ne postoji gornje ograničenje. Dakle, i dalje postoji jedan snažan incentiv i snažan poticaj da se stvore kvalitetna radna mjesta. Prema tome, ono što mi kao mlade želimo je jasno odgovoriti na ta pitanja kroz konkretne mjere. To je ono što nas zanima.
ok, dio mjera smo izgurali, vrlo su pozitivne, kao što kažem, to su značajne brojke, 6000 ljudi. Međutim, naravno da postoji prostora za dalji napredak i mi ćemo na tome raditi i dalje, ponuditi konkretna sustavna rješenja za sve to što smo ovdje naveli. I kao što sam rekao, osigurane su rekordni iznosi, znači govorimo o 4,5 milijarde kuna. To su rekordni iznosi u mandatu ove vlade koji su osigurani upravo za sve ove probleme koje smo ovdje naveli. A ima tu još puno natječaja, poput uključivanje djece u sport sa koji imaju problema ili imaju određeni oblik invaliditeta. Dakle, postoji cijela jedna paleta poticaja koji su tu za sve ljude. Znači, nije to samo za ljude u vidu samo zapošljavanja, odnosno da sami pokrenu svoju priču. Kao što sam rekao, tu imamo i projekt za Zaželi, ok, za starije žene, ali tu ima jako puno dosta dobro kalibriranih mjera koji su za sve korisnike. Kada govorimo, spomenuo je gospodin Vidiš kako ipak pojedinac treba dati maksimum od sebe. Koliko vam se čini da su mladi ljudi danas uopće motivirani? I tu sad možemo govoriti naravno i o okolnostima koje ih okružuju, međutim znamo da to ipak ovisi i o pojedincu. Vidimo da mladi ne bune se zapravo previše. Rijetke su situacije kada čujemo glas mladih, pa čak i u medijima, ali na bilo koje druge načine, koliko se nama čini nekako iz neke opće perspektive. Koliko im nedostaje zapravo te želje, motivacije i možda konkretne akcije? Pa i kad su nezadovoljni i kad su zadovoljni, daju li sve od sebe? Ja mogu govoriti iz vlastitog primjera. Ne mogu govoriti za sve, ali iz vlastitog primjera u smislu pijem kave s ovim prijateljima, družim se s njima. Ne mogu reći da su demotivirani. Mogu reći da su itekako motivirani, međutim ne znaju kako. I onda ih to im stvara problem. Ne znaju gdje bi pitali, kako bi pitali, ko bi im pomogao. Najčešće imaju problem da ih se ne čuje. I to je zapravo generalni problem mladih ljudi. Da šta god da kažu, aj ti mala kuš, značiš ti s vremenom šta trebaš znati, ja znam bolje od tebe. Podcjenjuju se zbog godina? Sustavno se podcjenjuju mladi ljudi, vrijeme napreduje, tehnologija ide i sve što se događa dolazi do diskrepancije između odnosa generacija. I zato je to problem danas, gdje mladi ljudi u koje mi cijelo vrijeme, mislim, mlada sam i ja, ali mlađi od mene, koje ja, na primjer, i treniram i vidim, ti ljudi danas znaju puno više od mene kada sam ja bila u njihovim godinama i treba im dati priliku da se njihovo mišljenje čuje. Upravo to, kada se ne čuje to mišljenje, kada se to gura po stranu, onda imamo generacije mladih ljudi koji sjede na internetu i tamo se raspravljaju, a to onda izađe negdje sa strane. Upravo to zamislio, da, koliko. Zanima me, kako smo spomenuli, to, dakle, stječe se dojam, mladi stječu dojam da je potrebna ta neka pomoć sa strane da bi se uopće zaposlili. Vi ste, evo, primjer dvoje mladih, vrlo uspješnih ljudi koje smo zato i doveli u emisiju. Zanima me zapravo i kod jednog i kod drugog, kako ste točno došli, recimo, do ove pozicije na koje ste sad? Čuli smo vaš početak. Što se među vremenu događalo? Kako ste došli do ovog trenutnog? Vratio bi se par koraka nazad. Dakle, prije nego što sam dobio ovaj posao u Ministarstvu rada i mirovinskog sustava, sam prošao dosta tih etapa, ajmo tako reći. Dakle, ja sam već počeo raditi honorarno u srednjoj školi, pa onda na fakultetu sam, pred kraj recimo u Barceloni, sam baš radio i na fakultetu u istraživačkom centru. Zatim sam stažirao mjesec dana u Europskom parlamentu, pa sam odradio stručno osposobljavanje u Zagrebu, pa sam bio pola godine u Europskoj komisiji, prije toga i u privatnom sektoru. Dakle, prošao sam sve te etape i stekao sam dosta širok uvid u to kako funkcionira i javni i privatni sektor. Sve ste to dobili, pretpostavljam, prijavljivanjima na natječaje razne i slično. Da, znači, recimo, u Europskoj komisiji na natječaj se javlja, ne znam, 10.000 ljudi i odabere se 5% najboljih. To nema nikakve nacionalne kvote, to je za cijelu Europu. Zatim, za stručno osposobljavanje isto je bio natječaj, je bilo, ne znam, par tisuća ljudi. A što se tiče ovog natječaja, za to sam se pripremao i u natječaju sam ostvario dobar rezultat. Jo? Za privatni sektor isto, kad sam se prijavljivao, otvoreni poziv, šefovi su bili iz inozemstva, prošao sve te krugove. Tako da, evo, ja sam, kao i mnogi mladi, vjere, morao stalno prolaziti ta neka testiranja i iskušavanja i tako sam došao, recimo, i do ovog sad posla u Ministarstvu rada i mirovinskog sustava. Jo? Kako je kod vas to izgledalo? Kod mene je malo drugačije izgledalo. Ja sam s 18 godina dobila naputak od doma, što je u redu, da imam dvije zdrave ruke i noge i da mogu početi raditi. Zašto to kažem? Zato što nisam imala džeparac, nego sam jednostavno počela malim koracima. Ono što znaš,
tome se usmjeri. Počela sam trenirati malu djecu, počela sam se prvo naravno igrati, pa onda tako dalje, pa onda se ideš i školuješ da bi postao trener, da bi uopće mogao trenirati djecu. S druge strane, sve što sam radila sam mogla raditi na studentski ugovor, što je danas i problem, jer ti kada počneš tražiti posao, najčešće se od tebe traži da imaš određeno iskustvo, a ti ga ne možeš steći zato što si na fakultetu, u slučaju u školi, i ne možeš steći to iskustvo. Ono što mi zapravo i želimo cijelo vrijeme i Forum mladih i Stranka je da ti taj rad koji se vrednuje kao studentski rad, da on uđe pod iskustvo da bi se mogao zaposliti negdje kad završiš fakultet. Ja sam radila studentske ugovore, da bi nakon toga onda radila sam kao voditeljica ureda predsjednika i danas sam u Nacionalnom zakladi za razvoj civilnog društva. Normalno bio je natječaj, ok, ovo je bilo unutar stranke koja mi je pružila određeno iskustvo i što sam se dalje sam išla dalje svojim putem, naravno. Dakle, korak po korak zapravo s puno truda, to je ono što mogu zaključiti. Baš jako puno truda i nije nimalo bilo lako. Naravno, tu treba uvijek gledati da, što se Hrvatske tiče, ja sam, na primjer, morala prestati sa sportom. Nisam više mogla biti profesionalni sportaš, što sam kao mlađa i naumila, zato što je bilo pitanje obrazovanja u isto vrijeme i bavljenja sportom. Nisam mogla ishendlati te dvije stvari odjednom i morala sam se odlučiti. Tako sam odlučila dalje ići na fakultet i razvijati, a možda sport kao za mene, pao u drugi plan. Međutim, ostvarila sam se u tome da i dalje volim taj sport i tu sam, da sam danas trener male djeci. Možete li vi zapravo iz svog iskustva, iskustva svojih prijatelja, recimo, potvrditi upravo to, i ja stječem taj dojam, dakle, rekli ste i sami primjerice na natječaju, dakle, 5% najboljih dobije posao u Europskoj komisiji, ali dakle, kada generalno govorimo, dakle, idemo od pretpostavke da se oni najbolji izabiru na natječajima. Znači li to da možda su mladi danas olako odustaju, možda se toliko ne trude, pa misle da, sad će čuti vas, pa će reći, lako njemu, on je to samo došao otprilike do ove pozicije na kojoj je sad. Međutim, postoji cijeli put koji stoji iza toga, odnosno jako puno truda, rada, ulaganja, znanja u sebe, u sve skupa. Ono što se ja već tokom faksa dosta trudio je dosta i raditi uz fakultet. A ja sam, to što sam studirao vani, isto je bilo stipendija, znači isto trebalo proći određene natječaje, razgovore, pripremu i slično. Ono što bih naveo da kad ja gledam sebe i neko svoje šire društvo, nisu svi članovi političkih stranaka i većina njih je, odnosno svi gotovo koji su stvarno se dali u svoje karijere, su trenutno ipak uspjeli naći posao i napredovati prilično kontinuirano. Tako da, naravno da treba dati sve od sebe, odnosno napisati domaću zadaću, pa onda vidjeti da li vas profesor voli ili ne, tako reći. Ali ono što smatram je da kažem, kretanja su vrlo pozitivna i smatram da svako ko ima kvalitetno obrazovanje, ko ima želju raditi će sad sigurno puno lakše doći do posla nego recimo, evo, konkretno ja sam najavio 2013. kada je to bilo zaista zahtjevno. Iako ja moram priznati da i tada da neko moje širo društvo koje, kažem, nije niti možda ni u HDZ-u, niti u SDP-u, već tad smo lagano prolazili poslove, ali da, potrebno je dosta se truditi, dosta se prijaviti na natječaje i to je dosta naravno individualna stvar, nekad je zaista teško, stavimo se u situaciju da smo ipak, recimo sad trenutno u Zagrebu, nije svugdje tako, nema svugdje jednak broj dostupnih radnih mjesta, tako da treba to definitivno isto uzeti u obzir da je situacija na terenu u različitim dijelovima Hrvatske prilično drugačija. Jasno. Čuli smo gospođa Kvesić je rekla kako se zapravo mladima čini da ih se ne čuje dovoljno. Zanima me zapravo dvije perspektive. Kakva je situacija unutar vaše mladeži HDZ-a? Dakle, na koji način vi komunicirate sa svojim članstvom? Idete li isto tako na teren? Dakle, čujete li što mladi diljem Hrvatske govore? I s druge strane, kako vam se čini, dakle, taj osjećaj koji imaju mladi upravo diljem Hrvatske? Čuje li se njihov glas? Mogu li se izboriti nekako za svoje mjesto? Čuje li se što im nedostaje? Što bi oni htjeli? Ono što bih naveo, recimo, spomenuli smo studentski rad. Dosta naših članova nam je govorilo, recimo, o tom problemu izjašnjavanja prava redovitih i izvanrednih studenata. Evo, recimo, to je jedna od mjera koje su naši članovi progurali. Mi imamo svoje odbore, imamo neki svoj, ajmo reći, tijek komunikacije. Ja bih rekao da je dosta ovoga ta komunikacija unutar mladeži seniora, ali i samoj mladeži dosta propulzivna. Ja, recimo, se trudim stalno biti na terenu. Evo, već sad u dva mjesta sam bio širom Hrvatske. I iznimno me zanima što ljudi zapravo, kako percipiraju i rad nas kao mladeži, kao seniorskog vodstva, jer ja sjedim i na predsjedništvu stranke. I tu se zaista da dobiti konkretne ideje i konkretne prijedloge. Ono što je jako bitno je da unutar tih odbora kod nas u mladeži i u seniorima svako može
poslati neki konkretni prijedlog ili u najmanju ruku upozoriti na neki problem. Kad sam ulazio u ovu priču, ulazio sam iz perspektive osobe koja je recimo sudjelovala u reformama mladeži, gdje smo mi predvidili neka povjerenstva. Dakle, kod nas u mladeži postoje vrlo jasni mehanizmi i vi ste zapravo kad vodite organizaciju lokalnu mladeži zaduženi za to da svaki taj prijedlog dođe do vodstva. Prema tome, istaknuo bih da dosta tih prijedloga koji obični članovi predlože, zaista dođu i do vrha. Rekao sam studentski rad. Dosta naših članova je govorilo o, recimo, minimalnoj studentskoj satnici. I to je sad u ovom mandatu dignuto na 23,43 kune. Prije bilo znatno manje. To su sve prijedlozi, tako reći, s terena i s mladeži. Ok, izazovima puno, ali dosta toga što ljudi konstruktivno predlože u mladeži dođe na neki način do vrha i do realizacije kroz konkretne politike. Koliko se vaš glas, kad kažem vaš, mislim na forum mladih, čuje u vodstvu stranke? Kako komunicirate unutar stranke? Možete li biti kritični? Mislim da je nedavno situacija koju smo imali u stranci je itekako dovela do toga da javnost vidi da se nas glas čuje. Kada je bilo pitanje autonomije foruma mladih, bili smo dosta glasni i prisutni na tom glavnom odboru. Govorili smo i raspravljali, naše želje su se uvažile. Dapače, u ovom slučaju sam ja kao članica glavnog odbora stranke sam i zahvalila bila predsjedavajućem što smo uopće stavili tu točku na dnevni red, da možemo popričati o stanju mladih u stranci, što se sve treba poboljšati, na koji način. Te također, kad god je nekakva situacija da se mi s njom ne slažemo, uvijek možemo sjesti, uvijek možemo nazvat. U ovom konkretnom slučaju trenutni i predsjednik i glavni tajnik i potpredsjednici, članovi predsjedništva, svi se odazivaju na telefon kad god treba. Imali smo već nekolicinu razgovora i sastanaka s njima i prisutni smo kad god je to potrebno. Ono što ja primjećujem sada sa aktualnim predsjednikom i sa aktualnim vodstvom je da imamo, osim što te situacije, imamo i situacije gdje je on stvarno sjedao s nama, hodao po terenu i slušao što imamo za reći. Dokumenti su tu i na našoj stranici, mogu se pročitati što smo mi tamo zapravo diskutirali. A sve u svemu, kad god smo tražili nekakvu, da li financijsku pomoć ili samo prisutnost na našim akcijama, isti su se odazvali. To je nekakav pomak koji imamo, nije prije bilo tako. Prije smo često puta bili, ja bih rekla, uzimali zdravo za gotovo. Naravno, kad su se liste slagali nešto, bi nas uzeli u obzir ili ne bi, kako kada. Međutim, sada imamo situaciju da imamo potpuno slobodu raditi i djelovati i mogli smo primijetiti i kada su dolazili do određenih situacija unutar stranke, da su naši forumaši itekako bili glasni, imali svoje mišljenje i bili kritični, što je zapravo i naša poanta i zato mi kažemo da smo tu i trebamo biti savjest te stranke i tih odraslih ljudi kojima je potrebno ponekad i reći da su zabrazdili neke stvari i da smo mi tu i da ih gledamo. Možete li vi biti glasni i kritični? Da, ono što ja mislim da je jako važno istaknuti da smo mi, kao što sam rekao na početku, najbrojnija politička organizacija mladih u Hrvatskoj i na taj način, zbog te brojke, smo pozvani da budemo glas mladih. Ono što je moj naglasak i našeg cijelog mandata kao i mog tima je da budemo što kvalitetniji u prijedlozima. I svaki konstruktivni prijedlog koji imamo se sigurno uvažava. Ono što sam već do sada doživio je da se od nas uvijek očekuje da budemo baš taj glas mladih i mi zapravo uvijek imamo prostora za svoje ideje. Kao što sam rekao, ja sam član seniorskog predsjedništva. Koju god konstruktivnu ideju da mi imamo, uvijek možemo za to dobiti sastanak sa našim kolegama seniorima. Isto tako, kod vodstva stranke, kod bilo kojeg ministra, oni su uvijek jako zainteresirani za bilo koje prijedloge koje mi imamo. Ali ono, naglasak je na tome što ja želim u ovom mandatu, da mi nastavimo, kao što je bilo i 2016. nuditi konkretne ideje. Takve ideje, ne znam zašto neko uopće bi odbio, zato što su vrlo konkretne i dao sam vam par primjera što se tiče studentskog rada, aktivnih mjera politike zapošljavanja. To su mjere koje su bile vrlo korisne i za mlade, poboljšanje njihov položaj i za takve mjere su vrata uvijek otvorena. A ono što je odlično je što mi opet imamo jedan vrlo kvalitetan tim u predsjedništvu koji je i u javnom i u privatnom sektoru i opet imamo tu taj jedan potencijal ponuditi konkretne mjere. Imamo stručnjake koji znaju točno što u kojem resoru treba, od javnog do privatnog sektora. Znači li to da je komunikacija s predsjednikom stranke dobra? Zadovoljavajuća? Odlično. Mi imamo redovitu komunikaciju na predsjedništvu. Kad god mi kao mladež nešto, tako reći, zahtijevamo ili smatramo da bi bilo dobro, mi uvijek imamo tu prostora. Svađa vas se dakle ozbiljno?
mladež se shvaća ozbiljno, ali kažem, da vas shvaća ozbiljno morate prezentirati kvalitetne stvari, kvalitetan rad, a mi do sada smo to uvijek radili i mislim da se to vidi kroz činjenicu da je imao dosta osoba i u Hrvatskom saboru, naših članova je prisutno, bivših i sadašnjih članova mladeži, jel nakon ovog spuštanja 30 godina. Isto tako naši članovi obavljaju i niz dosta važnih funkcija i za seniorsku razinu, pa evo vidite naš kolega Resler recimo sad koordinira izradu tog programa za EU izbore, a to je samo jedan primjer, toga ima dosta. Mi smo uvijek uključeni u te seniorske aktivnosti, pogotovo u vrijeme kampanja. Tako da nas se shvaća vrlo ozbiljno, ali naglašavam, iza toga jako puno rada, jako puno pa i neprospavanih noći nekada kako bi se ti neki prijedlozi vrlo, vrlo konkretno i analitički predstavili, a u konačnici na korist svih naših mladih kolega i sugrađana iz Hrvatske, ne samo iz HDZ-a. Koliko vam se čini da postoji prostora za razgovaramo dakle o možda dijelu samo tema koje muče mlade u Hrvatskoj, složit ćemo se zapravo svi za ovim stolom koje su to. Koliko vam se čini da ima prostora za suradnju između vaših recimo klubova? Vjerujem da podržavate bar neke od ideja koje oni realiziraju i predlažu i obrnuto. Mislite li, surađujete li inače bilo kako i razmišljate li možda o konkretnim prijedlozima koje biste im mogli uputiti, oni ipak mogu konkretno djelovati kao što ste i sami rekli? Mislim da ne. Mislim da to nije poanta nas. Poanta je da... Nije li poanta raditi za dobrobit mladih? Naravno, ali mislim da je poanta da se svako izbori za ono svoje. Ja sam sportaš, uvijek sam tako razmišljala i ja gledam na način kao što je nogomet. Neko je Dinamo, neko je Hajduk, ali nakon toga, ok, bit ćemo u redu. Ko izgubi ima pravo da se ljuti. Međutim, mi moramo moći se razlikovati. Jer ne možemo biti zajedno u nečemu ako smo različiti. Različita su nam početna stajališta za početak i same vrijednosti koje gradimo i želimo u tom društvu, tako da ne vidim način da plaće naravno u trenutku ako se stvarno događaju stvari koje nam odgovaraju jednima i drugima. Tu možemo primijetiti, ja govorim iz pozicije mladih, tu možemo primijetiti primjerice u savjetima mladih. Često puta se znamo složiti za dobrobiti grada u kojem jesmo. Ja sam bila prije u savjetu mladih grada Zagreba, znam da smo sjajno komunicirali i zajedno gradili neke stvari u gradu Zagrebu da bi poboljšali položaj mladih. Tako da ima lijepih primjera, međutim ako generaliziramo, gledamo generalno, mislim da se to neće dogoditi. Ima li kod mladih više šanse za tu veliku koaliciju nekakvu ili barem da se složite oko nekih točaka? Što se tiče mladeži. Što se tiče mladeži, tako je. Mi smo uvijek spremni, ja sam to više puta govorio u našoj kampanji, pohvale su ok, ali konstruktivne kritike su uvijek još i bolje, tako da od svih aktera na našoj sceni mi volimo čuti tuđe mišljenje, to poštujemo, mislim da je to jako zdravo. Kao mladi dijelimo neke zajedničke probleme koje smo i tu naveli. Meni kao predsjedniku mladeži je iznimno važno da sa svima razgovaramo, sa svima. I kad su to, recimo, možda neke kritike koje nama nisu ugodne, rekao sam, mi se trudimo biti glas mladih u društvu kao najbrojnija organizacija i na neki način trudimo se biti što uključiviji prema svim akterima na sceni. Kakvi su odnosi unutar mladeži HDZ-a? Dakle, ono što mi izvana ne vidimo, kako to funkcionira? Vi ste rekli otprilike kako donosite odluke, ali slušaju li se svačiji prijedlozi? Može li se svatko javiti s nekim prijedlogom, uputiti vam ga, pa ćete ga i razmotriti? Kako to izgleda zapravo? Već sam naveo recimo da mi imamo te odbore gdje zaista svaki član može doći i ponuditi neko svoje mišljenje. Mi surađujemo interno stvarno dobro. Nema tu nekog prevelikog karijerizma. Ko se osjeti u tom momentu da može preuzeti recimo neku dužnost, kandidirati se, to i napravi. Nekad bude više kandidata, nekad bude možda manje, ali imamo zaista zdravu atmosferu mladeži zbog toga što na neki način smo svi mi zapravo stvarni pojedinci već u svojim godinama. Ja kad gledam svoj tim, jer zapravo bez tima ne možete ništa. Ja sam samo de facto jedan tu član, iako vodim taj jedan, ajmo reći, projekt, našu mladež. Ono što vidim je da ta kvaliteta ljudi jednostavno proizvodi taj jedan multiplikatorni efekt u smislu da su oni zaista tu da bi pro bono napravili nešto dobro za širu zajednicu. I zato kažem da je to upravo to naše kohezivno tkivo što mi to i izguramo. I zato ljudi imaju povjerenje u nas, pogotovo mladi, što mi te mjere i na kraju isporučimo. Kakvi su odnosi unutar foruma mladih? Slažete li se vi dobro? Pijete kave, razgovarate, dijelite mišljenja? Ima li tu nekad i... Može li se unutar foruma mladih netko ne složiti s nekim odlukama? Ima li tog prostora? Slobode? Naravno, često puta se to događalo.
pogotovo kada gledamo županijske organizacije, unutar njih se znalo događati da imamo primjerice dvije grupacije, jedna vuče na jednu stranu, druga na drugu, ali zato mi jesmo forum. Forum je zapravo, ako gledamo povijesno, šta je forum, zapravo mjesto okupljanja i raspravljanja. Tako da forum je mjesto u kojem se mi nalazimo, raspravljamo, a onda nakon toga i donosimo neko zajedničko stajalište i odluke s kojima idemo dalje. Forum mladih uvijek je bilo nekako mjesto gdje su se sve kritike mogle izložiti i sva mišljenja su bila dobrodošla i dan danas je tako, tako da nikad nije bilo nekakvih većih povišenih tonova. Naravno, uvijek ima situacija, primjerice pogotovo kada dolazi do izbora unutar foruma, kod nas ima jako puno ljude koji se žele kandidirati na više pozicija. Često puta smo imali situacije da je bilo više kandidata za jedno mjesto, a onda neki su izgubili, neki su pobjedili. Da, konkurencija. Međutim, je to. I dalje su ti ljudi prisutni i stvarno smo, što se tiče foruma, stvarno smo tu u redu. Što se tiče mladeži, ja to uvijek ponavljam za one koji stvarno žele raditi doprinjenje, tu uvijek ima mjesta. Ono što ja smatram da je iznimno važno je unutar tih odbora i tih tijela da mi osmišljavamo razne mjere politike u kojem smjeru ćemo ići, tu uvijek bude rasprava, ali mislim da je to odlično zato što zapravo tu na neki način kujemo onu najbolju ideju. I vidimo kako to leži na terenu, što ljudi stvarno o tome misle. Tako da ja se trudim biti što više na terenu, da što više ljudi zapravo doživi to što mi radimo i nastavljamo u tom smjeru. To je najbolji na neki način provjera, ajmo reći, ispravnosti toga što mi radimo. Da što više to ljudi vidi i na neki način se tu i dobiva legitimitet za to što mi radimo. Rekli ste na samom početku, odnosno ponovili ste nekoliko puta, ima vas puno. Međutim, čuli smo na samom početku, dakle, brojna istraživanja zaista pokazuju da su mladi nezainteresirani, dakle, za praćenje politike, kamo li bilo kakvu aktivaciju. Kako biste vi pridobili još više članova, odnosno što biste sada poručili mladima koji nas gledaju, kakvo zadovoljstvo mogu pronaći u tome, odnosno gdje se mogu pronaći, ima li tu više nekakvih pozicija koje mogu obnašati, mogu li se baviti temama koje ih zanimaju? Ono što bih rekao je da, iako stalno govorimo o tom broju, ima nas 40.000, brojni smo, ogroman naglasak stavljamo na kvalitetu. Ako pogledate trenutni sastav naših predsjedništva, to su ljudi koji su zaista uspješni, koji u svojim zajednicama nešto predstavljaju. Znači, to su ljudi koji ili zapošljavaju ljude, ili su gradonačelnici, načelnice, načelnici. Da su to su ljudi koji preuzimaju ogromnu odgovornost za svoju zajednicu. I to je ono što mi želimo vidjeti. To je prototip člana mladeži ili članice koju mi želimo. Da je to pravo lice te zajednice. Da je to osoba koja preuzima odgovornost i u koju ljudi imaju povjerenja. Kad vi napravite nešto dobro, kad vi izađete u šire svoje neko društvo i kažete evo, imao si taj prijedlog, to te smetalo, mi smo to riješili. To je, pa ja ne znam kako bi to opisao, to je odlična nagrada, recimo kad sam ja počeo, tako reći, tražiti posao, jedina opcija za nas koji smo bili društvenih znanosti je bilo zapravo stručno osposobljavanje. Danas imamo više opcija i to je to što ti možeš reći ljudima oko tebe, to njih privlači. Kad oni vide da kroz politiku, kroz taj angažman ti možeš doprinijeti kvalitetnim životu i rješavanje ključnih problema mladih u ovom slučaju. Kako zainteresirati mlade za politiku? Ono što viđaju na televiziji, prijenosi primjerice saborskih rasprava, da ih nazovemo tako, i nisu uvijek baš najsjajniji. Ono što vide ih možda nekako baca lagano depresiju. Što im reći, a da ih, evo i na vašem vlastitom primjeru, rekli ste jako dugo ste u tome, kako ih pridobiti da se aktiviraju i da pokušaju nešto promijeniti? Ako ništa ne rade, neće ništa niti promijeniti, jasno. Pa tako je, ako postoje mladi ljudi koji žele mijenjati sredinu, onda mogu samo poručiti da smo inovativniji od Sabora, da svoje stvari izguramo i do kraja i da se ne idemo lemati međusobno, niti bacamo stvari po podu, nego jednostavno argumentirano, inovativnije dolazimo do određenih rješenja. Po meni, nedavni slučaj, ako ste vidjeli, je naš član foruma, Jure Zupčić, je stavio ono lje u Zadar. Nastupio je Nedjeljom u 2 i pokazao je cijeloj Hrvatskoj što je Forum mladih Hrvatske i što mi želimo i kako želimo mijenjati svoju sredinu. Spomenuli smo sad Sabor, recimo, i taj dojam, govorili smo i opet ta percepcija koju, pa ne samo mladi, zapravo općenito naši gledatelji, mi smo se često puta time bavili, komunikacija, dakle, koju viđaju u javnom prostoru. Mi večeras razgovaramo vrlo civilizirano i vrlo, vrlo kulturno, međutim, to nije, nažalost, ono što često vidimo u javnosti kada je riječ o hrvatskoj politici. Smatrate li da je to možda doprinosi to nekakvoj lošoj slici koju mladi imaju, pa ih i to nekako svrstava u ovu kategoriju nezainteresiranih?
Prije svega smatram da je problem u tome što mladi ne razumiju sam taj proces, ne razumiju što se u stvari događa. Tu su naravno potrebne određeni pomaci i u samom obrazovanju. Ja bih naveo recimo primjer europskih izbora, gdje zaista kad vi razgovarate s ljudima, oni ne razumiju samu važnost tog projekta, koliko toga se zapravo tu napravi za sve države članice i koliko države članice zapravo sudjeluju u tome, koliko te legislative utječe na naš svakodnevni život. Tako da evo sada jedan konkretan primjer tih euro izbora. Ono što ja cijelo vrijeme pokušavam zajedno sa svojim timom, mi radimo puno na, recimo, konkretnoj edukaciji o važnosti euroizbora, izlasku na euroizbore. Ono je kod nas nešto niže od, znatno niže od prosjeka Europske unije. Recimo, mi ususret tim izborima organiziramo tribine gdje zajedno sa našim zastupnicama i zastupnicima pokušavamo pokazati koliko je to važno, koliko je važno sudjelovati u procesu i koliko o stvari koje se odluče. Spomenuli ste i u Saboru i u Europskom parlamentu i slično. Sad sam navio taj primjer zbog nadolazećih euroizbora. Koliko oni utječu na naš svakodnevni život. Tako da po meni naglasak je upravo na tome da oni moraju što bolje razumjeti taj proces da bi znali kako sami u njemu sudjelovati i koje su implikacije na njihov svakodnevni život. Kažem, tu su možda potrebne i dodatno unapređenje u obrazovnom sustavu. Mi radimo na svoj način kroz samu stranku. Imamo političku akademiju gdje svoje članove konstantno educiramo i pripremamo zapravo na sudjelovanje u toj političkoj areni. Ali, kažem, ključno je razumijevanje procesa. Koliko vam se čini da je to problem kod mladih? Moram reći, mi to primjećujemo u informativnom programu. Kada radimo bilo kakve ankete, mladi vrlo često ne žele niti komentirati bilo kakvo političko događanje ili bilo što se događa, ali vrlo često nailazimo na mlade koji zapravo ne znaju i kažu nisam to pratio, ne pratim to, ne gledam ili ne znaju zaista što se događa, odnosno ne mogu možda pratiti taj tijek. Koliko vam se čini da je to problem? Što ste vi primijetili? Pa primijetila sam da to veliki problem. Primijetila sam da očito ili doma ne razgovaraju o tome, u školi ne razgovaraju o tome. A onda pak imam situacije gdje kažem, a mene to ne zanima, ali slušaj ti, sad ću ja tebi reći. Tako da često puta se događa da imaju mišljenje, samo ga ne žele izraziti. Često puta se boje osude društva da će reći možda nešto što misle da je krivo, da će naići na nekakvu kritiku. I općenito cijeli sustav u Hrvatskoj je posložen na način da se pogreške ne toleriraju. A mladim ljudima bi se tek pogreške trebale tolerirati i trebalo im reći ne, to je krivo, to je loše, sve je u redu, značiš sljedeći put bolje i tako dalje. Cijeli naš obrazovni sustav je na način da ideš usmeno odgovarati pa da te pitaju ono što ne znaš i da te ulove na onome što ne znaš, a ne vraćaju te da te sljedeći put kažu ajde sad taj dio prouči, nauči pa ćemo opet porazgovarati o tome. Niti nam je obrazovni sustav dovoljno moderniziran i zapravo ide u niz nogu sa cijelim svijetom. Tako da ne mogu ni očekivati puno više od mladih ljudi. Međutim, ove inovacije u Saboru dovode do toga da su počeli promatrati i osuđivati, što je meni najiskrenije drago, jer od Sabora očekuješ veću dozu elokventnosti, veće dostojanstvo, ali onda opet s druge strane, kad pričam s mladim ljudima, vidim da i sami to osuđuju, što znači da ovo društvo ima nade za bolju budućnost. Kad govorimo o budućnosti, rekli smo već, mnogi mladi, nažalost, svoju budućnost vide izvan Hrvatske i to dio onih koji tek završe fakultet pa odmah zapravo isele iz Hrvatske. Vjerujete li da je ova, sigurno sam da je ova vlada na pravom putu da spriječi taj, odnosno smanji taj odlazak mladih iz Hrvatske? To je jako veliki problem. Dakle, visokoobrazovani ljudi napuštaju zemlju i traže svoju budućnost negdje drugdje. Viđete li to vi u svojoj okolini, recimo? Što se tiče moje okoline, ja sam recimo porijeklom s Pelješca pa sam tamo svako ljeto. Tamo recimo taj problem nije toliko izražen, budući da jednostavno zbog turizma je dostupna jedna kvalitetna ponuda posla zbog kojih ljudi ostaju i demografska kretanja, na primjer, na tom našem poluotoku su dosta kvalitetna. Opet imate Zagreb, gdje dio ljudi koji ja znam zaista je otišao, iako moram priznat da iz moje percepcije se to sve više smanjuje. Ljudi steču dojam da se u Hrvatskoj može kvalitetno živjeti, sve bolje je ponuda poslova, pogotovo u Zagrebu, recimo, u zadnje vrijeme, ako ste visoko obrazovani i, kažem, imate kvalitetno obrazovanje, zaista su mogućnosti puno šire nego prije. Kao što sam rekao, izazovi postoje, od toga nema bježanja. Tržište je sad sasvim otvoreno, praktički svih država članica osim Austrije. Jedino što nama preostaje da se s tim suočimo direktno i da ponudimo što bolje politike koje će zapravo omogućiti što više plaće i što bolje rješavanje stambenog pitanja. Dakle, odgovor nije lagan, ali ono što nama preostaje kao mladeži, pogotovo kao taj jedan glas mladih, je da ponudimo što bolje rješenja. To je možda i mukotrpno nekad, ali to je naš zadatak.
da okrenemo taj proces iseljavanja koji ja mislim da se već lagano smanjuje upravo zbog tih pozitivnih kretanja. Da ne budemo samo negativni, zašto je dobro živjeti u Hrvatskoj? Koje su prednosti života ovdje, pa za mlade kada govorimo? Pa mene su često puta pitali zašto ja nisam odselila i često kad sam bila mlađa su govorili da ću ja prva otići. Na kraju su većina mojih prijatelja otišli, ja sam i dalje ovdje. Ja ne znam, ali ja volim život u Hrvatskoj. Bez obzira što je nekad teško i zna biti depresivno, ali ja stvarno volim zato što mislim da sam se pronašla ovdje u politici, na poslu, sa svojim prijateljima. Sve ove koje čujem da odlaze, kažu ok, imam više novaca, imam bolji posao, razvijam se, ali za par godina ja bi se htio vratiti. Kad budem stariji, vratit ću se. Nedostaje mi ritam života gdje mogu popiti kavu svojim prijateljima, gdje se mogu obratiti svoje obitelji, da to nije preko Skype-a. Cijeli taj moment bivanja kod kuće je nešto što vrijedi. Naravno, ja poštujem i vrednujem te stvari da ako otiđeš van, da naučiš, skupiš neko znanje, ali isto tako volim kada se to znanje i vrati doma. Ovaj dio oko toga domoljublja ne znači da SDP manje voli svoju zemlju i da želi lošije nešto. Ne ističemo to toliko, međutim jednako volimo zemlju u kojoj živimo. Ja sam ovdje, moja obitelj je ovdje, ja vjerujem da ću ostati do kraja života. Nažalost, ne mogu reći da sam 100% sigurna, nikad ne znaš gdje te može odvesti, ali bih voljela, na primjer, da se moji prijatelji, moja rodbina vrati tu gdje ih žele se vratiti. Vi ste jako puno, rekli smo, i obrazovali ste se izvan Hrvatske, vratili ste se ovdje, ovdje očito stvarate svoju budućnost. Zašto je dobro živjeti u Hrvatskoj? Mislim da Hrvatska ima niz prednosti, prije svega to je činjenica da smo prilično sigurna država. A ono što je na neki način ipak neprocjenjivo je to je život među svojim obitelji, među svojim prijateljima. Ja sam isto bio u tom iskušenju ostati vani ili vratiti se u Hrvatsku. Kao što znate, evo, spomenuo sam da sam već od par navrata i studirao i radio vani, ali jednostavno mislim da je to na neki način jedan općenito osobni osjećaj da želiš ipak biti tamo gdje ti obitelj, gdje si odrastao, gdje imaš te neke svoje osobne, tradicionalne, kulturne veze. Što se tiče domoljublja, ja osobno imam prilično jaki osjećaj prema Hrvatskoj. To je nešto što sam naslijedio od svoje obitelji. Mi smo i kao obitelj prošli velike žrtve da bi živjeli slobodno u Hrvatskoj i na neki način osjećam i obavezu zbog toga da ostanem ovdje i makar to malo što je u neki način u mojoj domeni da promijenim, da promijenim. Osjećam to kao svoju obavezu, vjerojatno nisam jedini. Mislim da mi kao mlađa generacija svi osjećamo želju da ovdje živimo što kvalitetnije. Ono na čemu trebamo nastaviti raditi je da plaće budu što kvalitetnije. I evo recimo već sam sad u Zagrebu nekih oko 1000 eura prosječne plaće. Mislim da je to najbolja garancija da ovdje živimo kvalitetno. Jer to ljude zapravo drži tu kvalitetan život. I tu ćemo nastaviti raditi najbolje što možemo mi kao mladež. Već smo dosta tih mjera izbacili, bit će toga još i nastavljamo na tom putu. Jel? Kada govorimo o budućnosti mladih, kad bismo se ovdje opet okupili za 5 godina, tko zna, možda i hoćemo, što biste voljeli da tada naglasimo kao zašto je dobro živjeti u Hrvatskoj? Što biste voljeli da se promijeni u tom periodu, recimo? Voljela bi da su većina mladih, ako ne i svi, ako ćemo već sad u utopiji pričati, voljela bi da svi imaju ugovor na neodređeno, da svi rade u svojoj struci, da su zadovoljni, voljela bi da si mogu priuštiti svi sve što požele, ne samo da moraju razmišljati kako će platiti stan, nego da ne moraju odvajati hoću li platiti stan ili ću si platiti učiti neki jezik. Voljela bi da si mogu priuštiti sve što požele. Naravno, voljela bi također da imamo što više zdravih ljudi, da nemamo redove u čekaonicama i da su nam bolnice pune ljudi. Voljela bi također da mladi ljudi si mogu priuštiti stanove i svoje, ne samo u najam. I također voljela bi da jednog dana za 5-10, da kad ću ja imati djecu, ja se nadam, da će moja djeca biti sretnija nego što su danas većina mladih. Vi ste rekli na dobrom smo putu. Što vidite da će se dogoditi ili što biste voljeli da se dogodi za 5 godina?
Pa evo, za početak možda nešto ipak malo drugačije da kažem. 2020. mi vodimo Vijeće Europske unije, bit će predsjedanje Republike Hrvatske. Ono što se nadam da će Hrvatska za 5 godina biti prosperitetnija, da će ljudi živjeti sigurnije, lakše dolaziti do svoje prve nekretnine, imati sigurni, bolje plaćeni posao. A ono što ja iskreno želim je da realiziramo dosta tih projekata koje mi planiramo. Pa evo, u mom ministarstvu, na čemu ja konkretno radim, a to je predsjedanje, gdje recimo pripremamo niz mjera koji će omogućiti ljudima da konstantno razvijaju vještine koje će omogućiti da budu što konkurentni. Tako da u sklopu predsjedanja se nadam da ćemo ponuditi i neke mjere koje će biti primjer i za europske države članice kako je dalje razvijati vještine i učiniti radnu snagu što prosperitetnijom kako bi naravno se dolazilo što kvalitetnijeg posla. Jel? Započeli smo ovaj razgovor, pričamo o vama i vašem osobnom razvoju, pa bih voljela da tako završimo. Razgovarali smo gdje vidite mlade za 5 godina, gdje vidite svoju budućnost. Što biste htjeli kada riječ o vama osobno, vašem razvoju, vašoj karijeri, gdje se vidite u budućnosti? Ono tipično pitanje koje se i djeci postavlja. Ono najgore pitanje koje uvijek možeš pitati mladu osobu i uvijek svi smišljamo šta ćemo reći. Ja sam shvatila da je najvažnije da budem zdrava, jer sve ostalo mogu sama, ali ako nisam zdrava, onda ništa od toga ne. S SDP-om ili bez, bitno da je zdravlje tu. Bitno da je zdravlje tu. Vama isto tako pitanje. Što biste voljeli nastaviti ovim putem? Vjerujem, gdje biste se voljeli vidjeti za nekoliko godina? Pa ja i u okviru posla i ovog svog pro bono djelovanja u mladeži sad ima dosta zahtjevan raspored, tako da ja se nadam napraviti tu što bolji posao. Ono što je sigurno da se vidim u Hrvatskoj, gdje će to biti dalje, da li će to biti u javnom sektoru, u privatnom sektoru, vidjet ćemo. Treba staviti malo naglasak i na obiteljska pitanja. Svak treba dati svoj doprinos demografiji ako može, ako se u tome nađe. Vidim se u tom smjeru, to je najvažnija obitelj. Tako da u Hrvatskoj, isto nadam se zdravo, kao i kolegica za 5 godina nas pozovite pa ćemo vidjeti šta će biti. Eto, ja vas držim za riječ. Nadam se da ćemo se vidjeti za nekoliko godina, možda i nadam se i puno prije toga. Ja vam želim naravno puno zdravlja, obitelj, sreću i uspjeha u poslu u kojem ste jako dobro krenuli. Eto, neka smo mi ovako pozitivno završili. Hvala vam lijepa na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Poštovane gledateljice i gledatelji, hvala vama što ste nas pratili. Sutra smo ponovno s vama u 21:30. Do tada, doviđenja.